Dejan Radanac, premda će 28. lipnja napuniti 35 godina, još uvijek nije u najboljim godinama za ultramaraton. One su pred njim i premda je u posljednje tri godine prvak Hrvatske na cestovnim dionicama na 100 km, nije dostigao još svoj maksimum. Ove godine ima i drugi najbolji rezultat na svijetu na 100 km, dok je ove godine na prvenstvu Hrvatske postavio novi državni rekord, odnosno popravio je svoj od prošle godine. Kad sam krenuo trčati, bilo mi je ono samo da malo se rekreiram, pa sam na kraju počeo trčati polumaratone, pa sam otrčao i polumaraton, pa tu i tamo koji maraton. Kroz dvije godine se vidjelo da mi dosta dobro ide. Onda sam počeo trčati za atletski klub Snijeme iz Zagreba i s vremenom se evo pokazalo da mi dosta dobro leže ove ultra distance, jel, duljine iza maratona, što se evo konkretno pokazalo na cestovnim utrkama na 100 km gdje sam dao aktualni trostruki prvak i ovaj apsolutni državni rekorder. Radanac je rođen u Novoj Gališki, dok je odrastao u Ađamovcima. Sa 6 godina počeo je igrati nogomet u Poletu iz Ađamovaca, dok je još nastupao za Slogu iz Nove Gališke i Budućnost iz Rešetara. Samo trčanje, pa nekako je došlo prirodno, jel, kako znamo i nogomet, to je bazično kretanje, trčanje, jel, ovaj, uvijek je bitno moći puno trčati kad se igra nogomet, pa onda nekako sam nastavio kad sam prestao igrati nogomet, počeo sam se lagano kile nakupljati i onda sam počeo lagano trenirati, eto. I malo po malo, evo gdje smo. A što se mene tiče, sezona je uspješna. Evo, državno prvenstvo je prošlo, obranio sam naslov, postavio državni rekord, a sad dalje kako bude. Evo. Nogomet je Radanac igrao do svoje 26. godine, dok se trčanjem počeo baviti od 2012. dakle u posljednjih 8 godina. Krenuo je s manjim dionicama, a onda je s vremenom povećavao kilometražu. Ova utrka u Slavonskom Brodu na Polovskoj utrci početkom ožujka je bila jako dobra, ali nekako bi za najbolju svoju i najdražu utrku, rezultat i uspjeh izdvojio prošlogodišnju utrku u Italiji, koja je isto bila, ovaj, bodovala se za prvenstvo Hrvatske. Ovaj, to se zove Passatore 100 km, trči se od Firenze do Faenze i jaka je međunarodna konkurencija i tamo sam na kraju uspio ovaj, u toj utrci završiti treći, što je meni osobno najdraži rezultat za sada. U ovoj godini nastupio je na samo dva natjecanja. Sezonu je počeo u Splitu u kojem je održan maraton na koji nije otišao potpuno spreman. Više mu je to bila priprema za državno prvenstvo, pa je tako u Splitu zauzeo četvrto mjesto. Zato je na prvenstvu Hrvatske bio pravi, te je postavio novi državni rekord. Sada svakodnevno trenira trčeći po gradu, pa do Poloja i u šumi Sriborovoj, te na Novogadiškom području. Pa da, trčim svagdje, trčim u Slavonskom Brodu, trčim čak i u Novoj Gradiški, tamo dosta često na Psunju, tamo radim brdo, ovaj, pa iskoristim taj dio, odem na Strmac, pa ovaj, trčim gore na najviše vrh Slavonije na Brezovo polje, a ovdje u Brodu standardno Poloj, atletska staza, evo, šuma Striborova do Petnje, sve okolo, evo, sve što je dostupno, gdje god se može trčati, svagdje trčim. U ovom mjesecu Radanac je trebao ići u rumunjski Temišvar na balkansko prvenstvo, koje je odgođeno kao i druga natjecanja. Da, sve je odgođeno, ali mi trkači, onako posebno ultraši, smo dosta specifični, treniramo i s utrkama i bez utrka, ovaj, a pripremamo se, pa sad šta bude na jesen, ako nešto bude dobro, ako ne, opet dobro. Evo, odgođeno je i Balkansko na 6 sati koje je trebalo biti u Temišvaru u svibnju i svjetsko prvenstvo koje je trebalo biti u Nizozemskoj u rujnu. Tako da sad treniramo, pa sad šta bude, bit ćemo spremni. Osim balkanskog prvenstva, u rujnu se u Nizozemskoj trebalo održati najvažnije natjecanje za njega u ovoj godini, a to je svjetsko prvenstvo na 100 km, koje je također odgođeno. Bez obzira na sve, Dejan Radanac nada se utrkama ove godine na kojima će opravdati sve naslove i rekorde koje posjeduje.